Iako je fabrika vode u blizini, mještani mjesne zajednice Plazulje još uvijek nemaju riješen problem vodosnabdijevanja. Prije 15 godina iskopan je bunar, međutim još uvijek nije u funkciji jer nema lokacijsku dozvolu. Moje lično mišljenje i većini mještana da neko namjerno ovo opstruiše, jer sad nakon toliko godina da se traži lokacijska dozvola. Za ovaj problem obraćali su se nadležnima, ali glasa razuma s njihove strane nema. Kažu neki da nije potrebna lokacijska dozvola, neki kažu da jeste. Ja više, vjerujte, ne pada mi na pamet da odim, da tražim, da podnosim neke zahtjeve. Znači, od toga odustajem. Nek dođe gospoda iz vlade i nek dođe da riješi problem. Da mi, pored fabrike vodi, običan artirac nemamo. Oko 200 mještana po pitku vodu trenutno ide u mjesnu zajednicu Gorice. Tu ima i starijih osoba, znači vozi da li bicikl, da li sa kolicima, dovozi. Oni mogu još neko vrijeme, šta još posle, nemam pojma. Ovaj bunar danas znači život. Danas smo najugroženija mjesna zajednica što se tiče vode sigurno u Bačkom distriktu. Drugi problem sa kojim se susreću mještani jeste i nemogućnost izgradnje dječjeg igrališta. Naime, vlada distrikta je nedavno kupila oko 2 duluma zemljišta namijenjeno za dječje igralište. Međutim, izgradnja nije moguća zbog dalekovoda koji se nalazi na toj parceli. Kad su ga kupovali, to zemljište, nije mi jasno kako nisu vidjeli toliki dalekovod. I sad i njima kažem, poručujem, neka dođu, neka pogledaju to zemljište, jer nama je potrebno samo 300 kvadrata. U ovoj mjesnoj zajednici nalazi se trafostanica koja je u samo nekoliko dana dobila lokacijsku i građevinsku dozvolu. Dozvolu za rad nikada nije dobila, ali i dalje radi. Šta reći nakon svega ovoga, osim da je sve moguće u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine.